Kao što uvijek najavljamo i kažemo na ovu pjesmu, pozdravljamo sve prijatelje. Posebno one iz Domovinskog rata. Posebno one na kojima je napravljena najveća nepravda. A spomenut ćemo jedno ime večeras ovdje. I nadamo se da ćemo ga vidjeti iduće godine na proslavi Dana pobjede ovdje u Čavoglavama. General Ante Gotovina. Za njega i sve hrvatske uznike, sve one koji su i u haškim i drugim zatvorima, zapivajmo. Kažite mi